Cijenjeni gledatelji, srdečan pozdrav. Pred vama je još jedna društveno-politička emisija Motrišta. Najavljeno je raspisivanje izbora za nacionalno vijeće nacionalnih manjina u Republici Srbiji, koje će biti održani 4. studenoga. Moj današnji gost je aktorni predsjednik Hrvatskog nacionalnog vijeća, gospodin dr. Slaven Bačić. Dobrodošli. Hvala. Evo ovako, za 3 mjeseca očekuju nas izbori. Kakva je procedura koja slijedi, hoće li izbori biti izravni, posredni, odnosno putom elektora ili kako, kao i prijašnjih godina, ili što je ono što nas očekuje u ovom narednom periodu? Dakle, pred raspisivanje izbora ministar određuje se koji je to datum, običan dan, nekoliko dana prije raspisivanja izbora. Radi se presjek u određeni minut, određeni dan stanja u posebnom popisu birača za svaku nacionalnu manjinu. I s obzirom na to da li u popisu birača konkretne nacionalne manjine ima upisanih više ili manje od 40% u odnosu na broj koji je te manjine na posljednjem popisu stanovništva. Na osnovu toga će se znati da li će ta manjina ići na izravne izbore ili će ići na elektorske izbore. Ono što mi imamo neslužbene informacije jeste da su recimo neki popisi koji su ranije išli na izravne izbore, da su se broj upisanih u posljednji popis birača smanjio za neke manjine, tako da će se najvjerojatnije, znači za razliku od prošlih puta koji su bili na izravnim, da će ići ovaj puta na elektorske. Za nas još uvijek nemamo službenih informacija, znači budući da je ostalo još praktički vrlo malo, možda 2 tjedna do samog raspisivanja. Prema trenutačnim informacijama koje raspolažemo, najvjerojatnije će biti elektorski izbor, ali naravno ne znamo do tog trenutka dok ministar ne raspiše izbore. A koji je taj trenutak, do kad se ljudi eventualno mogu upisati u taj birački popis? Pa, svatko tko želi može se upisati u posebni popis birača Hrvatske manjine i prije raspisivanja izbora i nakon raspisivanja izbora. Naime, trenutak do momenta raspisivanja izbora jeste važan s obzirom na to da li će se doći do tog praga od 40%. Ukoliko se recimo u bilo kojem drugom slučaju ili ako se ide i na izravne izbore ili ako se ide na neizravne izbore, u tom momentu od raspisivanja izbora recimo za koje očekujemo će biti polovicom kolovoza do samih izbora koje će biti početkom studena, znači otprilike mjeseci po dana, svatko se može također upisati u posebni popis birača i na temelju toga steći biračko pravo, bilo da ide izravno na izbore, bilo da da svojim potpisom da podrži nekoga od elektora. Dobro, a sva ta procedura koja nas očekuje, sad će krenuti je li predizborna kampanja i tako to, što je ono što vas konkretno sad očekuje ili što očekuje naše građane, znači gdje se mogu eventualno dati svoj potpis elektora ili kako sve to funkcionira? Pa, ovo će biti zaista nešto mnogo složenije nego što je bilo u ranijim razdobljima. Naime, do 2014. godine pravo ovjere potpisa imali su sudovi i organi uprave, odnosno organi lokalne samouprave, pa čak i, znamo, mjesne zajednice po selima i tako dalje. Sada je to mnogo, mnogo drukčije i mnogo teže, prije svega za one koji idu na elektorske izbore, jer relativno mali broj potpisnika je dovoljan da bi se kandidirala jedna izborna lista ukoliko se ide na izravne izbore. To je 1% od upisanih birača, recimo konkretno za Hrvatsku nacionalnu manjinu, to bi značilo 23-4 tisuće. Jedna izborna lista, znači 1%, to je 230 potpisa, to se može relativno brzo i lako sakupiti i vi ste onda mirni do samih izbora, radite izbornu kampanju na samom izboru. Međutim, kada je reč o elektorskim izborima, tu sad imate konstantan rad, prikupljanje potpisa, nekoliko tisuća potpisa, da biste dostigli određeni potreban broj elektora. A ti potpisi, znači za elektore, mogu se prikupljati, znači, odnosno elektorske prijave se mogu podnositi i, znači, isključivo do 30 dana
pred održavanje izbora. Znači, ako bi izbori bili 4. studenoga, znači, elektorske prijave se mogu podnositi samo do 4. listopada. Znači, ako se, znači, imamo otprilike mjeseci i pol dana da skupimo potpise, kažem, mnogo je to složenije, jer ranije ste mogli, pogotovo značajan dio našeg stanovništva živi na selima, pa je mogao ujutru, ako živi sa salaša ili živi na selima, pa dok ode predati mliko ili ode u dućan, može svratiti u mjesnu zajednicu i potpisati. Sada je to mnogo složenije, jer to mogu samo javni bilježnici, odnosno ne osobno oni, nego njihovi pripravnici i pomoćnici. I to znači procedura će biti prilično posložnjena. Znači, bit će lakše za one koje su, naravno, u gradovima, jer se može u svakom trenutku otići do nekog javnog bilježnika i to potpisati. Mnogo će biti složenije kad su u pitanju sela, znači bit će potrebno da oni tko se odluči ići na izbore, izborne liste, morat će angažirati i zakazivati da u određeno mjesto, na određeno vrijeme budu javnobilježnički pomoćnici da bi oni ovjeravali potpis. Da li će oni biti cijeli dan, da li će biti samo posle radnog vremena i tako dalje. Sve to naravno. Znači, izlaziti u stvari na neki, da kažemo, teren. Oni će morati izlaziti na teren, jeste, pa imali smo to i do sada. Naravno, i kada se izlazilo na teren, bilo kad, recimo, tamo gdje su se prikupljali potpise, da li su to bili u Demokratskom savezu Hrvata u Vojvodini ili su bili u nekoj župi ili u nekom društvu, ovjerovitelji su i izlazili poslje podne, ako je bio recimo neki sudski ovjerovitelj ili iz gradske kuće, oni su poslje radnog vremena dolazili tamo i tamo se ovjeravalo. Znači, slično će to biti i ovdje, ali problem u tome što znači takvih prilika će biti, takvih ovjerovitelja mnogo manje. Jer javni bilježnici imaju tek određeni broj javnobilježničkih pomoćnika i pitanje je koliko oni mogu staviti na raspolaganje nekome. Ono što je važno napomenuti, to je da smo prema zakonu o nacionalnim vijećima, ta odredba nije mijenjena, da ovjere potpisa za izbore za nacionalno vijeće. Znači, bez obzira da li su to ovjere potpisa za izborne liste, ako se ide na izravne izbore, ili su u pitanju ovjere potpisa za elektore, da je ta ovjera besplatna. Naime, po postojećem zakonu govori se da su taksama, da se ne plaća taksa, međutim, budući da sudovi i organi uprave više ne rade, a oni su radili za takse, ne rade ovjere potpisa, a javni bilježnici rade formalno za nagrade za rad. Mi smo išli sa inicijativom prema Ministarstvu pravde za radi razjašnjenja toga i dobili smo pozitivan odgovor i oni su uputili, Ministarstvo pravde uputili javnobilježničkoj komori, a javnobilježnička komora svim javnim bilježnicima da je ovjera potpisa za nacionalna vijeća je besplatna. Dobro, to je jedna pozitivna stvar. Koliko je jednom elektoru potrebno da skupi potpisa? Po zakonu, jedan elektor, da bi mu bila potvrđena, znači, elektori minimalno moraju skupiti 60 potpisa, znači to je, mislim, na minimalno, nego to je 60 potpisa i sa tim se, ti se potpise predaju u Ministarstvu državne uprave, lokalne samouprave i on se provjerava da li su ti koji su podržali toga da su upisani doista u posebni popis birača te nacionalne manjine. I ako se utvrdi da je 60 validnih potpisa, onda je ta elektorska prijava potvrđena. Dakle, to je ono što očekuje i one koji se žele prijaviti, koji će biti elektori. Sad, u stvari, veliki posao koji, znači, sve te ljudi izorganizirati i bilježnike i naći na kraju krajeva ono ko će potpisati. Da li ima to određeno, znači, ko može dati potpis, znači, pretpostavljam, mora biti punoletna osoba do... Znači, svatko tko je upisan u posebni popis birača, onaj ko je te nacionalne manjine, znači, a uvjet za upis u posebni popis birača jeste da ste upisani u opći popis birača, to znači da ste punoletni i da niste lišeni poslovne sposobnosti. I na osnovu vaše izjave vi se upisujete u posebni popis birača, znači, svaki taj tko je praktički svatko može i kandidirati se za elektora i kandidirati i može potpisati za nekoga elektora. Kažem, je to
ranije dok su bile, kažem, to takve situacije gde, kada je bila mnogo lakša overa, osobito po selima, bilo je mnogo lakše da običnim ljudima koji nisu bile vezani posebno za neku stranku ili udrugu, da kaže ja bih želio sudjelovati na elektorskoj skupštini, pa će on nekako svojih 60 seljana nekako skupiti u narednih nekoliko tjedana, svaki dan po njih pet i tamo vamo, to je za par tjedana, to je to. Međutim, sada je to mnogo teže, jer znači vi morate ili dovesti javnog bilježnika, odnosno njegove pomoćnike u selo, ili morate u gradu to za vrijeme njihovog radnog vremena. Znači, iz tog razloga je se oni koji izlaze na elektorske izbore su u mnogo nepovoljnoj situaciji u odnosu na one koji izlaze na izravne izbore, jer s obzirom na veličine elektorske skupštine se određuje s obzirom na brojnost vijeća, brojnost članova vijeća koji se određuje odnosno na brojnost pripadnika manjine. S obzirom da mi ulazimo u kategoriju od 50 do 100 tisuća stanovnika pripadnika manjine, zakon određuje da naše vijeće ima 29 članova, a znači minimalan broj polazi od toga da bi mogli imati mogućnosti izbora između dvije osobe, pošto je 29, znači onda minimalni broj elektora je 60, da biste imali minimalno između dvije osobe birati. To znači 3600 je minimalni broj, s tim da opet moram naglasiti, čak ni to nije dovoljno da imate 50, da imate 60 potvrđenih elektora, neophodno da se oni i pojave na elektorskoj skupštini. Jer bilo je slučajeva i 2014. i 2010. da je nekoliko ljudi koji su bili potvrđeni kao elektori, ali se nisu pojavili na elektorskoj skupštini. Još samo jedno tehničko pitanje, onaj ko bude želeo dati svoj potpis elektora, što mu je potrebno, je li dovoljno samo osobna iskaznica ili... Samo osobna iskaznica i ako eventualno ima neki dokument da se rješenje u upisu posebni popis birača, ako ima. Ako nema, i to je, da se ne bi desilo da onaj kome daje, da se ne zna to. Jer naime, preko interneta možete provjeriti da li je neko, preko JMBG-a možete provjeriti je li neka osoba upisana u posebni popis birača, ali ne možete utvrditi koji. Znači, može biti neko, recimo, primjerice iz mješovitog braka ili primjerice Bunjevac Hrvat, pa je on upisan u bunjevački spisak, a ne u hrvatski, ili mješoviti brak hrvatsko-mađarski, pa je upisan u mađarski popis, a ne u hrvatski. Vi samo dobijate preko interneta informaciju da je on upisan u posebni popis birača, ali se ne zna koji. I onda to može biti vrlo nezgodnih situacija da ljudi ni ne znaju koji su upisani i onda je zato najbolje ako imaju ljudi takvo rješenje da ga i ponesu s sobom, ali nije nužno. Javni bilježnik to ne provjerava. Provjerava samo, kaže ministarstvo, kada se odnese elektorska prijava. Još jedno samo pitanje u vezi toga. Dakle, u stvari ne pitanje, nego ja mislim da je to jako važno da znaju da ljudi da samo mogu potpisati za jednog elektora, ili tako to je, ne može, da, znači za dvije osobe? Da, znači isključivo se svojim potpisom može podržati jedan elektor, znači uvijek važi onaj prvi potpis za koji je prvi potvrđen, znači ne možda recimo neko za mene da jedan potpis, a ista ta osoba da i vama, meni prvom, vama drugom, ali ako vi predate prvo u ministarstvo, vaša će elektorska prijava biti prva potvrđena i onda potpis ako ja dam kasnije, neće više taj potpis dovoljen. Dobro, budući da ste već dva mandata na čelu Hrvatskog nacionalnog vijeća, sudjelovali ste već u izborima i svemu to, hoćete li se i ovog puta kandidirati i izaći na izbore sa svojom nekom listom, pretpostavljam? Da, pa evo, znači, mogu dati pozitivan odgovor i mislim da smo za ovih, eto, dva mandata od 2010. i 2018. godine, mislim da smo dosta napravili. I mislim da smo stekli jedno dobro iskustvo i da smo dosta naučili. I mnoge procese smo još uvijek započeli koji nisu završeni i
ja vjerujem da sa ovim, kažem, iskustvom i dosadašnjim rezultatima da možemo uspješno ostvariti izborni uspjeh i na taj način uspješno i nastaviti one poslove koje smo započeli. Ja bih rekao da, ipak naglasio, znači da biti elektor, biti vijećnik Hrvatskog nacionalnog vijeća, nas nekoliko, odnosno ja i nisam formalno uposlen, nekoliko ljudi koji su uposleni u nacionalnom vijeću, ja bih rekao da ipak to bi trebalo u prvom redu doživljavati kao nekakvu čast, a mnogo manje kao nekakvu korist, jer vrlo malo ima vijećnici kod nas koji dolaze na vijeće, dolaze za dobiju sjednice po nakladi vijeća 2.500 dinara, za putnike sa strane, svi idemo poslije na jedan meni večeru i budu pokriveni putni troškovi. Znači, ja tako doživljavam i vijećnike, a i dva puta elektore s kojima smo bili na elektorskoj skupštini. Na elektorskoj skupštini ovdje kada je bilo u Subotici 2010. i elektorskoj skupštini kada je bilo 2014. u Beogradu, da je velika većina onih ljudi koji su bili, dakle, i kao elektori i vijećnici su to doživjeli kao nekakvu čast da rade za dobrobit svoga naroda. Evo, da li već možda sad imate neki program s kojim planirate izaći pred glasače ili je to još uvijek u pripremama? Pa ja mislim da sam svojim, ne bih posebno obrazlagao svoj program, znači ono čemu smo, ono, mislim da prije svega dijela govore, ono što smo radili svih ovih zadnjih 4, odnosno 8 godina, a to je generalno, znači, s jedne strane implementiranje onih propisa koji postoje. Recimo, ako primjerice radimo, imamo službenu uporabu jezika, gdje su propisi relativno dobri. Međutim, tu je sada najveći problem na nama, na našim ljudima, kako utjecati na naše ljude da koriste ta prava koje imaju. Primjerice, dovedete po ličnu kartu, tražite ličnu kartu i to trebate napisati izričito da hoćete da vaše ime bude pisano na hrvatskom jeziku i latiničnom pismu. Ili ako tražite zdravstvenu knjižnicu, sam zdravstvenu legitimaciju, gdje formular jeste dvojezičan i vaše ime može također biti ispisano na hrvatskom jeziku i pismu. I niz drugih situacija o kojima, nažalost, naši ljudi ne znaju dovoljno. Ili, recimo, koliko vam se rodi dijete, a živite u Beogradu, vi imate pravo, a primjerice Mađar ste ili Mađarica, vi imate pravo, znači to je nevezano za službenu uporabu jezika, da vaše ime bude pored na srpskom jeziku, da bude upisano i na vašem jeziku, dakle mađarskom ili hrvatskom ili bilo kom drugom. Dakle, kažem, ima tu još puno stvari koje bi trebalo raditi prema našem svijetu na implementiranju naših prava, razumijete? Znači, kako da radimo dalje na tome, kada je u pitanju hrvatska riječ, jedna velika stvar nam ostaje, to je da rješimo prostor sada u narednom razdoblju za hrvatsku riječ. Dakle, zahvaljujući hrvatskoj vladi i središnjem državnom uredu, koji su zaista razumili jedinstvenost povijesne situacije, da na jednom mjestu imamo sve tri naše institucije, i Zavod za kulturu, i Hrvatsko nacionalno vijeće, i Hrvatsku nacionalnu riječ. Hrvatsku riječ, ako ostane prostor, a dovoljno je veliki plac, možda još neki koristan prostor napravimo. Dakle, znači, ostalo je još mnogo posla da radimo, ako hoćete, i na samoj hrvatskoj riječi, gdje imamo tako veliki problem sa, baš sam pričao sa župnikom, vrlo mali primjerice, mali broj prodatih primjeraka u samome Somboru, pa sam pričao sa njime na koji način utjecati da naši ljudi da kupuju hrvatske riječi. Kaže, naši ljudi, kaže, ne vole čitati, kaže, ja im vjerski tisak besplatno dajem, a oni kažu neće ni da ponesu kući. Znači, vrlo mnogo, znači, trebamo još mnogo raditi. Dakle, kada imamo sad određena prava, i ja mislim da ona strašna vremena su nepovratna iza nas, najviše na nama da ostvarimo ta prava. Znači, imamo pravo sada, znači, rješene su pitanje udžbenika za osnovnu školu, sad ovdje više nema te izlike da netko neće upisati dijete u osnovnu školu. Dakle, mislim da je osnovni element ono čega bi trebalo raditi u narednom razdoblju jeste na koji način utjecati na naše ljude da implementiraju, da provode sva prava, da kupuju hrvatsku riječ,
da gledaju Radio-televizija Vojvodine na hrvatskom, da gledaju Motrišta, da upisuju djecu nastavu na hrvatskom itd. itd. Evo, šta biste vi sad izdvojili, što je ono najvažnije, sad ste nabrali nekoliko stvari što je u ovom, da kažem, ajde, četvrogodišnjem ili osmogodišnjem periodu urađeno u Hrvatskom nacionalnom vijeću, izdvojili ste i obrazovanje to. Gdje su ti problemi, jer svjesni smo da zaista nema puno djece u hrvatskim odjelima, mislim, moglo bi biti puno više. Što je po vama to što ljudi je, znači su tog stava da se ipak još uvijek dvoje upisati dijete ili ne? I je li to ono što je najviše napredano, jer zaista je proteklih godina urađeno puno po pitanju obrazovanja, pa je li to ono što bi vi izdvojili, ima još nešto ovaj što je bitno da naglasimo? Mislim da svakako obrazovanje jeste tamo gdje su napravljeni daleko najveći pomaci, prije svega zahvaljujući dobroj kadrovskoj ekipiranosti. Tu je također vrlo važna bila pomoć i Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Hrvatske, koja je podržala našu kadrovsku ekipiranost, a plus i pomaže među ostalim i taj naš projekt besplatnih udžbenika da svako dijete koje pohađa nastavu na hrvatskom da dobije i te besplatne udžbenike. Dakle, najveći problem, dakle, vidim i dalje neku inertnost našeg svijeta. I ja bih rekao nerazumijevanje punih posljedica ukoliko ne upišu dijete u pogledu očuvanja nacionalnog identiteta. Jer danas, evo, kada vidite, znači na pragu smo toga da će se i zakonom kažnjavati uporaba latinice na nekim proizvodima u tvrtkama i tako dalje. Već danas imate, znači, veoma mnogo hrvatske djece koje su završile nastavu na srpskom jeziku. Dakle, ja u svom odvjetničkoj praksi ja mogu reći da, znači, djeca između otprilike koje su počela, dakle, školovanje, kada je to tako je počelo, 92. godine, da daleko preko polovice, čak i, ja bih rekao, možda 80% njih zapravo pišu i ćirilicu, a to vam je, znači, jedan korak do gubitka identiteta kada vi ne koristite pismo svoje nacionalne manjine. Dakle, to ne je nešto što roditelji ne razumiju, dakle, u tom nekom prvom koraku, a onda se desi, razumijete, ono, kada dođete u četvrti, peti razred, pa kada vi slučajno kažete mliko ili tako nešto, pa onda dete kaže, pa ne kaže se mliko, neka se kaže mleko, pa se zašto mama pišeš latinicu ili tata latinicu, kad treba ćirilicu i tako da je tako da što, naravno da ne bi pomislili, ne bi ja ništa protiv, naravno ćirilica, ali htio sam samo reći da se u takvim dalekosežne posljedice takvih odluka, ukoliko imamo mogućnosti da upišemo dijete na hrvatski jezik, ne pričamo o mješovitim brakovima gdje je zaista situacija, je tako, delikatna, to je stvarno unutarnja stvar obiteljska, ali kada nisu u pitanju mješoviti brakovi, zaista ne vidim nikakvi razlog da se djeca ne upišu. Vidjeli smo toga da djeca koji idu nastavu na hrvatskom, a to znamo primjerice u gimnaziji, da su djeca mnogo bolja i u pogledu odgoja, i u pogledu učenja i tako dalje, nego djeca u srpskim razredima. I niz drugih razloga, niz drugih pokazatelja pokazuju da djeca ne da nisu hendikepirana, nego su zaista bila obogaćena. Ja, kažem, moj sin je prošao, eto, kod vas je bio tako prva generacija kao ste bila odgojiteljica, pa je prošao čitavu nastavu na hrvatskom jeziku do srednje škole. Mogu reći da jednu stvar koja možda, to nigdje ne piše, nigdje nećete vidjeti, ali ono što sam vidio nakon, kažem, eto, deseta godina sam ja shvatio što je najveća vrijednost ta nastava na hrvatskom jeziku, a to je jedno zajedništvo kod naše djece. Dakle, zajedništvo ne u smislu isključivanja drugoga, ne u smislu getoizacije i tako dalje, nego baš jedan osjećaj zajedništva, tim prije što i većina te naše djece koje upišu nastavu na hrvatskom zapravo idu i na vjeronauk, a ne na građansko vaspitanje, pa se i još po tom dodatnom momentu slažu. I kaže, meni je osobno veoma žao što djeca, što roditelji kada ne odluče se na taj korak, imaju tu mogućnost.
To je taj, ja bih možda rekao, kada je reč o nama u Subotici, da mi možda nismo ni svjesni toga sve što imamo, znate. Neki Hrvat, ja sam sreo to puno puta, Hrvat u nekom srijemskom selu ili u Novom Sadu ili u Petrovaradinu bi dušu dao da može upisati dijete na hrvatski razred, ali on to objektivno ne može. A mi koji imamo tu mogućnost, mi se uvijek nalazimo nekakve izlike. Evo sad kad smo rešili da će se napokon i to pitanje udžbenika, a počeli smo ga, ja bi ipak moram malo vratiti film nazad, počeli smo ga sami rješavati 2012. godine sa prijevodima. Zahvaljujući znači, pomoći Republike Hrvatske isključivo vlastitim sredstvima, snagama smo radili prijevode sve i tek prije 2 godine kada je u okviru provedbe akcijskog plana za nacionalne manjine ova država odlučila za, čini mi se, 7 ili 8 nacionalnih manjina koji imaju nastavu na hrvatskom pitanju, to konačno riješiti, onda smo zaista došli u tu fazu da se ne mora više Hrvatska plaćati udžbenike, ne moramo i plaćati prevoditelje. Imali smo i, dakle, fantastičan uspjeh da imamo i prve autorske udžbenike iz naše zajednice na hrvatskom jeziku, iz glazbene kulture i tako dalje. Znači, imamo takva postignuća i doista mi malo pada teško kada vidim da naši ljudi opet nalaze nekakve druge izlike, a kažem, mislim da će im djeca biti samo na dobitku. Eto, spomenuli ste te udžbenike, da je to napokon bilo rješeno. Koje je pitanje samo za kraj emisije još sa srednjom školom? Dakle, ove godine se otvara još jedan novi odjel u medicinskoj školi, dakle, proširuje se ta priča, pa kako se tu stoje s udžbenicima, da li se na tom tek radi ili već ima nešto osigurano? Da, pa to je vrlo složeno pitanje. Ja kad sam došao, kad sam izabran prvi put za predsjednika Hrvatskog nacionalnog vijeća 2010. godine, onda je već postao jedan razred na Hrvatskom politehničkoj školi. Sada je otvoren još jedan četvrogodišnji program u medicinskoj školi. Međutim, tu sada doista ostaje otvoreni problem. Dakle, u kojoj mjeri će ta nastava biti na hrvatskom jeziku? Da li će osim hrvatskog jezika kao maternjeg jezika, da li će biti još nekih? A u praksi imamo vrlo malo takvih nastavnika koji su jezično ne samo kompetentni, nego bih rekao i spremni da budu kompetentni da uđu u tu problematiku. I otvaranje lektorata, evo, jučer je bilo baš na vladi Republike Hrvatske koja je potvrdila taj protokol koji je potpisan sa sveučilištem u Novom Sadu. Mi se nadamo da će taj lektorat u Novom Sadu, koji je, dakle, tu je lektorat, kako je hrvatski lektorat u mnogim zemljama svijeta i koje sama Republika Hrvatska finansira, nam je želja da taj lektorat bude doista u funkciji nastave na hrvatskom jeziku. Kad ste u pitanju udžbenice, da budem konkretan, mi smo to uspjeli izboriti kroz akcijski plan za ostvarenje prava nacionalne manjine da se odnosi i na srednje škole. Tu su, vjerojatno će to, kada dođe u fazu rješavanja, dakle u narednom mandatu HNV-a, vjerojatno će to biti nekakve elektronički udžbenice zbog male naklade, jer jedna je stvar uložiti u tiskanje truda, u tiskanje jednog udžbenika za niži razred, gdje imate mnogo manje teksta, mnogo su tanji udžbenici, manje ilustracije, ili jedan ozbiljniji udžbenik iz povijesti, geografije ili ne znam svega, nečega drugoga, što je mnogo skuplji posao, i zbog toga će vjerojatno ići na elektronske udžbenike, što kažem, ja mogu samo pretpostaviti, ali na koncu, koliko ja sam malo stariji, pa bi možda bilo teže učiti iz elektronskog udžbenika, ali mislim da će mlađima biti možda i zanimljivije. Da, nadamo se da će tako i biti. Da. Evo vama, hvala što ste izdvojili vrijeme i bili gosti emisije Motrišta. Poštovani gledatelji, došli smo do samoga kraja. O izborima će se govoriti još naravno 3 mjeseca. Budite i vidi od toga. Do sljedećeg emisije, srdačan pozdrav.